U vremenu kada se jako puno nasilja prepisuje religiji, nameće nam se obveza učiti o tuđim vjerovanjima i obredima. Trebamo se posjetiti na ono dobro u religiji, ali i suočiti se s njezinim mračnim izražajima. Stoga vam preporučujemo knjigu Praktični vodič za svjetske religije. U monografiji se u najkraćim crtama prikazuju najveće i najpoznatije religije kao i religije koje oblikuju svijet u kojem živimo ona sveobuhvatno pokriva cijeli spektar vjera velike male iskonske i nove uključuje njihovu povijest i pozadinu glavna vjerovanja i prakse pokazuje kako su se religije razvijale a sve je bogato ilustrirano fotografijama i zemljovidima u boji tako su obuhvaćene najveće religije prema broju sljedbenika budizam kršćanstvo hinduizam islam i židovstvo kao i religije ranih civilizacija poput grčke i rimske ona također uključuje kineske religije, islonsku religiju i nevjere, novi ateizam, postmodernizam te nove religijske pokrete. Ova je monografija idealna za svakog onog koji želi saznati više o tome što ljudi vjeruju i zašto vjeruju.